Dobar dan, dragi moji. Pored svih računskih operacija sa decimalnim brojevima koje smo do sada naučili, ostalo nam je još dijeljenje. Pa bih rekla da je možda dijeljenje najzahtjevnije, pa dobro pripazite, jer i kad su prirodni brojevi u pitanju, baš dijeljenje ponekad niste savladali baš najbolje, treba vam da se podsjetite, pa eto, danas ćemo se podsjetiti, ali je vrlo sličan postupak. Dakle, za danas dijeljenje decimalnih brojeva, pa da vidimo kako u stvari to funkcioniše. Prvo ćemo naravno naučiti dijeljenje decimalnih brojeva prirodnim brojem i dekadskom jedinicom, a tek onda međusobno dijeljenje decimalnih brojeva, to ćemo u sljedećoj lekciji. Pa da vidimo sada dijeljenje decimalnog broja dekadskom jedinicom. Kako je ono išlo množenje dekadskom jedinicom? Pomjerali smo zarez u desno za onoliko nula, za onoliko decimala koliko ima nula. E, ovdje je nešto slično, samo što pomjeramo zarez u suprotnu stranu, znači u lijevu stranu. Znači, za onoliko mjesta koliko dekadska jedinica kojom dijelimo ima nula, za toliko mjesta pomjeramo zarez u lijevu stranu. Jer u suštini, ako dijelimo sa 10, broj se smanjuje. Pa ako pomjerimo zarez u lijevo, dobit ćemo manji broj od postojećeg. A kod množenja je suprotno. Kad množimo sa 10, 100 ili 1000, taj broj se uvećava, pa onda na desnu stranu pomjeramo zarez. Pa neka vam to bude to objašnjenje u glavi kada ponekad zaboravite je li lijevo ili desno. Zavisi šta je, da li dijeljenje ili množenje. Znači, treba da razumijete zašto se pomjera u koju stranu. Znači, smanjuje se. I sada, imamo jednu nulu, znači zarez pomjeramo za jedno mjesto u lijevu stranu i dobijamo broj 3,26958. Sada imamo dijelimo sa dekadskom jedinicom 100, sa dvije nule, pa onda pomjeramo zarez u lijevu stranu za dva mjesta, jedno pa drugo. I zarez će naravno biti ispred broja 3, a ona prazna mjesta naravno popunjavamo nulama, pa je to 0,326958. Sada imamo sa 1000, 3 su nule, pa za 3 mjesta pomjeramo, pa će to biti znači jedno mjesto ispred broja 3, što znači da će tek tada biti zarez. Pa je to naravno, sva prazna mjesta popunjavamo nulama, 0,032695,8. I sa 10.000 4 mjesta pomjeramo i sva ta prazna mjesta popunjavamo nulama, a tamo skroz na kraju je zarez i ispred njega nula. Eto, znači samo na lijevu stranu u odnosu na ono množenje gdje je bilo na desnu stranu. Dijeljenje prirodnim brojem. E sada, slično je, u stvari nekako isto je kao postupak dijeljenja prirodnih brojeva. To jest algoritam onaj kad potpisujete potpuno isti. Međutim, ovdje treba da pazimo da prvo dijelimo cijeli dio, pa kada dođemo do zareza, onda zarez stavljamo u rezultat. Znači, čim dođemo do zareza, stavljamo zarez u rezultat i nastavljamo dalje sa dijeljenjem. Evo kako to izgleda. Dijelimo znači cijeli dio. Cijeli dio je ovaj sa lijeve strane zareza. To je broj 2. 2 podijeljeno sa 2 je 1. 1 puta 2 je 2. Potpišemo i oduzmemo. Dobili smo nulu, a došli smo do zareza. I sad, znači čim krenemo da spuštamo prvu decimalu, mi već moramo da imamo u rezultatu zarez. Znači čim dođemo do zareza, postavimo zarez u rezultat. Spuštamo decimalu, prvu decimalu, to je 0,7 podijeljeno sa 2, je najbliže 3, pa je 3 puta 2, 6. Oduzmemo 1, pa spustimo broj 5, drugu decimalu, pa je to 15 podijeljeno sa 2, 7 najbliže, 7 puta 2 je 14, kada oduzmemo to je 1. I šta sada? Pa mi znamo da poslije svake zadnje decimale možemo dopisati nula koliko god želimo. Znači, nakon zadnje decimale ovdje, broja 5, mi možemo po potrebi baš da dopišemo veliki broj nula. Nama trenutno treba, za sada nam treba jedna. Mi zamislimo da je ona tu i samo kao da je spustimo dole u nastavljamo algoritam dijeljenja, dobijamo broj 10.
10 podijeljeno sa 2 je 5, jer je 5 puta 2 10 i nema ostatka. Eto, znači, vježbat ćemo danas ovo. Ovo je samo jedan primjer da vidite kako taj algoritam ide. I evo zadataka za vježbanje. Ima ih 6. Nadam se da ću što više ja da uradim, a naravno ostalo uradite sami kod kuće za zadaću. Da vidimo šta to piše u prvom zadatku. 21,04 podijeljeno sa 2. Dakle, kako dijelimo? Prvo cijeli dio, ali ne kompletan. Idemo opet kao kod prirodnih brojeva, dijeljenja prirodnih brojeva. Prvo jednu cifru uzimamo, pa ako ne može, onda idemo na dvocifreni dio i tako dalje. Ovdje probamo 2. 2 podijeljeno sa 2 može. Pa kažemo 2 podijeljeno sa 2 je 1. 1 puta 2 je 2. Oduzmemo 0. Spuštamo 1. Pa je onda 1 podijeljeno sa 2. Znači kad spustimo, onda dijelimo sa djeliocem. 1 podijeljeno sa 2 ne može, znači da je to 0. 0 puta 2 je 0. Pa kada oduzmemo, bit će 1. E sada smo stigli do zareza jer treba spustiti decimalu i taj zarez samo prenesemo u rezultat. Pa kažemo, pa spustimo 0. 0. 10 podijeljeno sa 2 je 5. 5 puta 2 je 10. Nema ostatka, pa ja vrlo često napišem samo ovako, a spuštam 4. Sljedeće spustimo 4. I 4 podijeljeno sa 2 je 2. Pa je 2 puta 2 je 4. I evo, nema više ostatka. 10,52. E sada da pređemo na sljedeći zadatak. 14,1 podijeljeno sa 6. Znači drugi, evo ovdje ćemo... 14,1 podijeljeno sa 6. Jednako. Opet ista stvar. Znači, 1 podijeljeno sa 6 ne može. E sada uzimamo dvocifreni. 14 podijeljeno sa 6 je najbliže 2, jer je 2 puta 6, 12. Oduzmemo. 14 minus 12 je 2. I sada treba spustimo prvu decimalu. Stigli smo do zareza. Znači, zarez pišemo u rezultat. Spuštamo prvu decimalu, to je 1. 21 podijeljeno sa 6 je 3, najbliže. 3 puta 6 je 18. Oduzmemo. 11 minus 8 je 3. I evo ga onaj trenutak kada kažem, aha, poslije ove jedinice kao da ima beskonačan broj nula. Ja mogu da uzmem uvijek kako mi treba. Kao da ovdje ima nula, pa ja spuštam tu nulu kod broja 3. Sada kada sam spustila i dijelim sa brojem 6, pa je 30 podijeljeno sa 6, 5. A 5 puta 6 je 30 i nema ostatka. Znači nula je ostatak. Da probamo još treći zadatak ovdje da uradimo. Zadatak 2, ako ćemo ovdje treći, 2,024 podijeljeno sa 8. 2 podijeljeno sa 8 ne može, to jest 0. Pa napišemo tu nulu. Pa je 0 puta 8. Mi moramo cijeli dio posebno podijeliti. Ne možemo samo da nastavimo pa da uzmemo 2 i 0 pa da bude dvocifreni. Ne, jer ima zarez između. Znači cijeli dio je 2. 2 podijeljeno sa 8 je 0. 0 puta 8 je 0. Oduzmemo, ostaje nam 2. Stigli smo do zareza, treba spustimo prvu decimalu, prebacujemo zarez u rezultat. Spuštamo onda tu prvu decimalu. 20 podijeljeno sa 8 je 2. Najbliže 2 puta 8 je 16. Oduzmemo. Dobit ćemo 4. Spuštam sljedeću decimalu, to je broj 2. Mi smo zarez prebacili u prvom tom koraku.
I više uopšte nemojte da razmišljate o zarezu, nego nastavljate da dijelite sa tim algoritmom potpisivanja i oduzimanja kao kod prirodnih brojeva. Molim vas, zapamtite to. Znači, zarez riješite odmah ovdje u prvom koraku, čim stignete do njega i više nemojte da mislite na zarez. Ja znam da se vi tu često zbunite. Znači, spustili smo broj 2. 42 podijeljeno sa 8 je 5. 5 puta 8 je 40. Spuštamo 2, mislim, oduzimamo i dobijemo 2. I sada spustimo broj 4, pa je 24 podijeljeno sa 8, 3. 3 puta 8, 24 i nema ostatka. I eto, rješen i treći zadatak. Znači, možemo da uradimo još bar četvrti i peti. U četvrtom zadatku nastavljamo samo dijeljenje. Da vidimo ovako. Znači, cijeli dio je 3. 3 podijeljeno sa 12 ne može. Naravno, pišemo 0. Pa je 0 puta 12 0, pa oduzimamo 3 minus 0. 3. Stigli smo do zareza. Prebacimo zarez u rezultat. Spuštamo prvu decimalu, 37. Podijeljeno sa 12 je 3 najbliže, jer je 3 puta 12, 36. Oduzmemo, dobijemo 1, pa spustimo 2, dobit ćemo 12. 12 podijeljeno sa 12 je 1, jer je 1 puta 12, 12. Oduzimamo, nema ostatka više, završili smo sa dijeljenjem. Vidimo peti zadatak. Peti zadatak je 32. Hajde za svaki slučaj da ne bude duži niz da ga zapišemo ovdje. Aha, peti, pardon, peti. 32,62. Aha, podijeljeno sa 100. Da. Ovdje je samo u pitanju pomjeranje zareza. Pa šta smo rekli? Hajde da ponovimo. Kada je dijeljenje u pitanju, zarez pomjeramo u lijevu stranu, znači broj se, taj dijeljenik se smanjuje, za onoliko mjesta koliko taj, ta dekadska jedinica ima nula. Pa vidimo 1, 2, 2 nule, pa će za dva mjesta. Znači jedno mjesto i još jedno mjesto. Znači ovdje gdje je strelca trebao bi biti zarez. Pa bi to znači bio rezultat. Jednako je, pošto je tu zarez, vidite ovako, ja pišem zarez, 3, 2, 6, 2. Šta mi je onda ovdje u praznom prostoru? Tu će biti 0. Odlično, završit ćemo evo sve zadatke danas. Šesti je 52,3 podijeljeno sa 1000. E sada, koliko je ovdje nula, opet isti postupak, hajde da ga ponovimo. Pomjeramo zarez na lijevu stranu za onoliko mjesta koliko dekadska jedinica ima nula. Pa da vidimo 1, 2, 3. Znači 1, 2, 3. I da vidimo ovako kada prepišem brojeve kako će to izgledati. Ovdje će biti zarez. Znači zarez, ispred je nula. Ovdje na praznom prostoru također nula. Pa ide 5, 2, 3. Znači prepisujemo sve osim zareza. Eto, uradit ćemo samo još jedan bonus zadatak. Recimo 21,56 podijeljeno sa 10.000. Znači, 4 su nule, pa ide 1, 2, 3, 4. Znači, u rezultatu bit će ovako zarez, gdje je strelca, ispred je nula, onda dva mjesta su nule i prepišemo ovo što piše od brojeva. Eto, djecu, vidimo se na sljedećem času.